David Bosak, novo ime u redovima koprivničkog prvoligaša, 20-godišnji Vinkovčanin, vezni igrač, vrlo mlad, a opet vrlo iskusan, što će nam i on sam reći. No prije svega, Davide, evo, dobro došao u Koprivnicu, naš lijepi grad, naš lijepi park i naravno Slaven Belupo. Hvala, pa da, evo, kao što ste rekli, David Bosak iz Vinkovaca, 20 godina. Evo, cijeli život sam igrao u Cibali, a protekle 3 sezone igram za seniorsku momčad, tako da imam iskustva sa seniorskim nogometom. Da, eto, u Koprivnicu si došao u subotu, zanimljivo je da si prije odigrao utakmicu s suigračima nego praktički odradio prvi trening, ali evo, možemo te pitati kako su prve impresije. Pa je, evo, odlično, došao sam u subotu ujutro, došao sam na stadion, potpisao ugovor, popodne smo već imali utakmicu, dečki su me super prihvatili, pomogli mi da se smjestim u slačioni, tako da utakmicu smo pobijedili 7-1. Jako sam zadovoljan kako je to sve izgledalo, tako da sve je bilo super. Tako je, rekao si sam, rođeni Vinkovčanin, cijeli život vezan uz tamošnji nogometni ponos Cibaliju. 20 godina, a 3 sezone seniorske su već iza tebe, gotovo 91 utakmica, gotovo 100 utakmica, da, u nogama, impresivne brojke. Pa je, da, evo, sa svojih 17 godina sam već upisao svoj prvi nastup za seniorsku momčad. Tako da imam već 91 nastup za prvu ekipu, tako da mislim da to puno pomaže što se tiče mog prelaska u Slaven Belupo. Da, defenzivni vezni, ali bilo je tu i pogodaka i onako moramo reći, bilo je puno puta i kapetanska traka oko ruke, to je priznanje za svakog domaćeg igrača, tako reći. Pa je, evo, prvu sezonu sam bio kapetan, prvu i drugu zapravo sam bio kapetan, ovu zadnju sad sam znao tu i tamo nositi kapetansku traku, tako da velika je čast nositi kapetansku traku tako mlad, sa 20 godina već za tako nekako veliki klub kao što je Cibali. Tako je, da. No, sukladno tim brojkama, nekakav prirodni put je da se okušaš i u elitnom rangu hrvatskog nogometa, zato si došao u Slaven Belupo, pa evo kako si se osjećao dok je stigao poziv iz Koprivnice? Pa je, to mi je bilo nekako najveća želja preći, napraviti taj iskorak u prvu ligu. Slaven Belupo mi je bila, eto, iskreno i želja, tako da iznimno mi je drago što sam postao dio ove obitelji i nadam se da ćemo ovu sezonu odraditi jako dobro, tako da evo. Kako su očekivanja tvoje osobno, a onda i ekipne, kako gledaš? Pa evo, ja bih volio iskreno da napadnemo Europu, naravno nadam se da borba za opstanak neće uopće biti opcija, a znam da neće. Ekipa je dosta mlada, tako da mislim da ćemo biti dosta konkurentni za vrh. Tvoje osobna razmišljanja, vjerujem da kao i svi igrači želiš što prije se dokopati naravno prvih 11. Pa evo, ja ću dati sve od sebe da što prije zauzmem tu poziciju prvih 11, tako da daću sve od sebe da dati svoj maksimum, trenirati, raditi sve što budu trenerove želje i planovi, tako da evo, nadam se da će ostvariti to. Da, još jedan Slavonac u našoj slačionici. Dočekalo te puno poznatih lica, imamo puno Vinkovčana u biti u klubu. Ti si samo nastavio tenis. Pa je, evo, s nekima sam već igrao, protiv nekih sam igrao. Imam tu i Šasegija, s kojim sam bio u Cibali jednu sezonu. Znam i Mažara, Mitrovića, tako da evo, ekipa je super. Tu je i Dabro koji je također iz Vinkovaca s kojima sam trenirao. Tako da ima dosta poznatih lica što mi puno olakšava ovaj dolazak u novi klub, novu sredinu. Tako je, mi ti samo želimo onda da se što brže i što bolje prilagodiš, da uhvatiš to mjesto u prvih 11, konkurencija je velika. I da bude što više minuta i naravno zdravlja u našoj Koprivnici. Hvala, nadam se da će tako i biti. Hvala tebi. Hvala.